Dan, pred vama je još jedna video lekcija virtualno o književnosti, što znači da ćemo danas u području našega bavljenja biti umjetnost riječi. Prije nego li krenemo sa prezentacijom, idemo zajednički ponoviti na način da ću ja postaviti pitanje, a vi ćete malo razmisliti zašto za književnost kažemo da je umjetnost riječi. Čim spomenemo to pitanje, vjerujem da nam već nazire se odgovor. Znači, književnici su bili vrlo osebujni ljudi, to su bili ljudi koji su doživljavali svijet oko sebe, ajmo reći, na jedan drugačiji način, doživljavali su svim svojim osjetilima, imali su tu snažnu potrebu da svoje umjetničko viđenje svijeta koji ih okružuje prikazuju svojim umjetničkim djelima, svojim književnim tekstovima. Književni tekstovi poznatih književnika ostaju živi i ostaju među nama upravo našim čitanjem i bavljenjem njihovim stihovima, doživljavanjem i osjećajima. Znači, doživljavanje i osjećaji su nešto što je temelj književnosti i doživljavanje onoga lijepoga što nas okružuje, a to vam se, djeco, zove estetsko doživljavanje svijeta koji nas okružuje. Toma Akvinski, kršćanski filozof i teolog, on je jednom rekao: ljepota je u očima promatrača. Što bi to značilo da je ljepota u očima promatrača? Kao što možemo zaključiti, radi se o prenesenom značenju. Pa recimo to ovako. Godišnje doba koje je trenutno jest proljeće. U proljeće se priroda budi se i čovjek, započinju nekakvi poljoprivredni poslovi, proljeće se smatra početkom novog razdoblja u čovjekovu životu. Ako se malo prisjetimo, vjerujem da ste svi koračali prirodom, upijali ljepote prirode koje se oko vas nalaze i mislim da svi sa sigurnošću možemo reći da su nas neka čudesa prirode ostavila bez daha. Što bi značio izraz ostaviti bez daha? Jednako kao i da je ljepota u očima promatrača, to je preneseno značenje, znači nije doslovno značenje riječi. Vjerujem da ste se svi našli u situaciji da recimo gledate kapljicu vode na suncu nakon kiše ili da gledate slap u daljini gdje se dodiruje se sunce i voda. Što se tada događa? Što nastaje recimo kada kiša još lagano pada, a istovremeno proviri sunce? Nastaje nešto čemu se svi skupa divimo, a to je duga. Duga je lom svjetlosti u kapljici vode i ona rezultira tim jednim šarolikim prirodnim fenomenom i izrazimo li se pjesnički, možemo reći da su zrake sunca tada zarobljene u kapljici vode. No što se dogodi kada sunce nestane? Nestane i duga. Vjerujem da ste jednako tako svi promatrali suncem ili mjesecom obasjanu površinu mora. Što se tada događa? Pa zamislimo li tu sliku u svojim mislima, možemo zaključiti da se događa svjetlucanje, odnosno trag. Za more često kažemo da je ogledalo sunca i mjeseca. O čemu se ovdje zapravo radi? Radi se o tome da često u svakodnevnom životu i sami koristimo preneseno značenje riječi koje potom tražimo u stihovima pjesnika. Da je ljepota u očima promatrača znači da ne mora nužno svakome od nas ista stvar biti lijepa. Primjerice, nešto što je meni lijepo ne mora vama biti lijepo ili obratno, no bitno je da poštujemo tuđa mišljenja, jer ako nešto meni nije lijepo, to ne znači da to zaista nije lijepo. Da bismo vidjeli, čuli i osjetili, mi moramo gledati, slušati i osjećati. A što mi činimo? Mi gledamo, slušamo i osjećamo svim našim osjetilima. Mi ćemo se danas baviti pjesmom jednog hrvatskog pjesnika. Njegova pjesma je antologijska. Što znači antologijska? Znači da je po mnogo čemu vrijedna i važna i da se ona upravo zbog toga što je vrijedna i važna nalazi i u vašim čitankama, jer mnogim pjesnicima je proljeće i prirodne ljepote poslužilo kao izvor inspiracije, jer su ih prirodne ljepote ostavile bez daha. Prije svega molila bih vas da pogledate ove dvije fotografije, jedna je s lijeve strane, druga nam je s desne strane. One su slične, ali se ipak po nečemu razlikuju. Pokušajte se uživjeti u ove dvije fotografije i zamisliti što možete vidjeti, što možete osjetiti, da se nađete u blizini ovoga što fotografija prikazuje, što možete namirisati.
kakvi se mirisi kreću zrakom, što možete čuti u ovim situacijama kakve su prikazane na ovim fotografijama. U ovom trenutku vas molim da uzmete svoje bilježnice, napišete današnji datum, a to je 16. travnja 2020. godine i napišite vidim, čujem, mogu namirisati i mogu dodirnuti. Znači, vidim, čujem, mogu namirisati i mogu dodirnuti i pokušajte se uživjeti u ove fotografije i svim osjetilima doživjeti ono što se na njima nalazi. Kada to učinite, ponovno pokrenite ovu prezentaciju. Lirska pjesma kojom ćemo se danas baviti je pjesma Dobriše Cesarića Voćka poslije kiše. Dobriša Cesarić je hrvatski pjesnik koji je napisao svega 100-tinjak pjesama, ali za njega kažu da je čarobnjak stiha. Što bi to moglo značiti? Ako je netko čarobnjak stiha, dakle mi ćemo danas pokušati osjetiti i doživjeti čaroliju stihova u njegovoj pjesmi Voćka poslije kiše. Molim vas da otvorite svoju čitanku na 75. stranici na kojoj nam se nalazi pjesma i poslušate. Dobriša Cesarić Voćka poslije kiše. Gle malu voćku poslije kiše, puna je kapi pa ih njiše. I blješti suncem obasjana, čudesna raskoš njenih grana. Al nek se sunce malko skrije, nestane sve te čarolije. Ona je opet, kao prvo, obično, malo, jadno drvo. Jako je važno kod pjesama i susreta sa književnim tekstovima da mi pjesme osjećamo, pjesme doživljavamo. Pjesnik nastoji svoje osjećaje izbaciti, iznijeti kroz pjesmu, neki svoj doživljaj onoga o čemu piše, a mi jednako tako čitanjem pjesama doživljavamo to što nam je pjesnik predočio, svatko naravno na svoj način. Sada vas molim da u svoje bilježnice zapišete naslov pjesme i ime pjesnika, dakle Dobriša Cesarić Voćka poslije kiše, te da odgovorite punom rečenicom na 2 pitanja. Prvo pitanje je koje je osjećaje u tebi izazvala pjesma, a drugo pitanje je o čemu si razmišljao ili razmišljala tijekom čitanja i slušanja pjesme. Dakle, odgovorite na ova pitanja, zaustavite prezentaciju i kada učinite to, nastavite prezentaciju dalje. Ponovno se pred vama nalaze 2 fotografije. Pjesma Dobriše Cesarića naziva Voćka poslije kiše prikazuje jednu promjenu. Promotrite sada malo prvu strofu. Gle malu voćku poslije kiše, puna je kapi pa ih njiše i blješti suncem obasjana čudesna raskoš njenih grana. Što možemo uočiti? Kako je dočarana voćka u prvoj strofi? Voćka je puna kapi, ona blješti, ona je obasjana suncem i vidi se ta neka njezina čudesna raskoš, dakle ona cijela svijetli, ona je naprosto prekrasna. No u drugoj strofi, al nek se sunce malko skrije, nestane sve te čarolije, ona je opet, kao prvo, obično, malo, jadno drvo. Dakle, sunce je nestalo i voćka je obična, mala i jadna. Promotrimo li ove 2 strofe, jednu uz drugu, mi možemo uočiti da se one po nečemu razlikuju. One prikazuju nekakvu promjenu. Dakle, one su u suprotnosti ili kontrastu. U prvoj strofi voćka blješti, voćka je čarobna, no u drugoj strofi nestalo je sunca i voćka je obično, malo, jadno drvo. Suprotnost ili kontrast je stilsko izražajno sredstvo kojim se slikaju 2 suprotne pojave radi naglašavanja različitosti i pojačavanja dojma. Dakle, što je učinio Dobriša Cesarić? On je suprotstavio 2 naizgled slične pojave, ali ipak zbog nestanka sunca one se razlikuju. Koji je osnovni motiv u ovoj pjesmi? Promatramo li, opet pogledamo li pjesmu, a iz samog njenog naslova vidimo da je osnovni motiv u pjesmi Voćka poslije kiše. No što je motiv? Motiv je sve ono
što pjesnika potiče na pisanje. On nešto vidi, on nešto čuje, on nešto dodirne, u njemu nešto izazove nekakve osjećaje i on odluči to pretočiti u svoju pjesmu. Kad tražimo motive, obično tražimo imenice u pjesmi, pa pogledamo li pjesmu, možemo zaključiti da su ostali motivi njihanje kapi, blještanje na suncu, raskošne grane, nestanak sunca, nestanak čarolije i obično drvo. Motive pjesnik u pjesmi povezuje u pjesničke slike, a pjesničke slike povezujemo ponovno s osjetilima s kojima doživljavamo motive. Pjesničke slike možemo shvatiti recimo da jedan kadar ulovimo fotografijom i to bi bila pjesnička slika. Pa recimo u našoj pjesmi, molim vas da sada na stranici 75. pratite uz čitanku, kaže ovako: gle malu voćku poslije kiše, puna je kapi pa ih njiše. Za to možemo reći da je prva pjesnička slika doživljena osjetilom vida. I blješti suncem obasjana, čudesna raskošnjenih grana. To je druga pjesnička slika, dakle prva strofa ima dvije pjesničke slike. Al nek se sunce malko skrije, nestane sve te čarolije. To nam je treća pjesnička slika, ona je opet, kao prvo, obično malo jadno drvo. Motive u ovoj pjesmi pjesnik je povezao u pjesničke slike, a s obzirom da su i motivi i pjesničke slike preuzeti iz pejzaža, znači pjesnik izražava svoj doživljaj pejzaža, radi se o lirskoj pejzažnoj pjesmi. Dakle, što je lirska pejzažna pjesma? Pjesma u kojoj pjesnik iznosi doživljaj pejzaža. Razmislimo sada malo. Svaki put kada gledamo nekakvu pjesmu, kada se bavimo nekakvom pjesmom i interpretiramo ju, odnosno iznosimo neka njezina najznačajnija obilježja, mi uvijek nekako volimo razmatrati ima li možda pjesma neko dublje značenje. Gledajte ovako, znači jako je važno za književnost da ju vi sami doživljavate na sebi svojstven način. Rekli smo da je ljepota u oku promatrača. Mi sad možemo reći, čekaj malo, ja ne znam što je Dobriša Cesarić htio reći. To ne znamo i to nikad ne možemo saznati, ali stihovi su čarobni na način da mi sami možemo pronaći nekakva značenja. Pa pokušajmo sada pronaći značenje pjesme Voćka poslije kiše. Razmisli, je li ti se ikad dogodilo da ti dan počne dobro, ali da se nažalost dogodi nešto loše? Primjerice, sunčan je dan, kreneš u školu i na putu mama ti kaže uzmi kišobran, ti kažeš ne, neću uzeti kišobran, neće mi trebati, ali mama je gledala vremensku prognozu ili tata ili baka, nebitno, i netko iz obitelji te savjetovao, ali nisi poslušao jer ti vidiš da je vani sunce, jednostavno kiša neće padati. I što se dogodi? Na putu do škole naglo se sve zamrači i krene pljusak i ti se smočiš. Ideš prema školi, prolaziš cestom, prođe autobus, popršće te voda. Dođeš u školu sav mokar i saznaš da prvi sat pišeš kontrolni iz hrvatskog na kojeg si potpuno zaboravio. Dakle, događa nam se u životu da nam dan jednostavno krene dobro, ali da nešto ipak pođe po zlu, no potom možda ponekad i najčešće se to i dogodi, opet se dogode nekakve dobre stvari. Što to može pokvariti tvoj dan i tvoje raspoloženje? Razmislite malo o ovim pitanjima, pokušajte uzeti u obzir svakodnevne dane, znači svakodnevne neke aktivnosti, uzmite kao primjer neki svoj dan i pokušajte razmisliti o tome jesu li vam se ovakve promjene događale tijekom dana. Dakle, što se ovdje događa? Možemo li mi sebe poistovjetiti sa ovom voćkom poslije kiše? Prvo smo obasjani suncem, sve nam je tako nekako lijepo, a potom se dogodi neka loša sitnica i osjećamo se tako obično i jednostavno nam dan više nije poseban. Pa upravo ta promjena daje preneseno značenje pjesmi i iz nje možemo izvući jednu osnovnu misao, a to je da život čine i sretni i tužni trenuci. Dakle, upravo to vam je, djeco, život. Događaju se i lijepe i možda one neke manje lijepe stvari. Svi ti životni trenuci koji se događaju nas jačaju, izgrađuju taj neki naš svijet, čine nas boljim osobama jer iz dobrih i iz loših trenutaka mi nešto naučimo u svojemu životu.
Dakle, lirska pejzažna pjesma Dobriše Cesarića ima jedno malo dublje značenje, a to je ta nekakva životna promjena koja se svakodnevno događa, odnosno da je život jedna vijugava cesta, nikad ne znamo što nas čeka iza ugla, ali uvijek moramo voditi računa o tome da poslije svake kiše, djeco, dolazi sunce i poslije svih loših trenutaka koji nam se ponekad dogode u životu, dođu i oni lijepi trenuci. I upravo iz ovog razloga je Dobriša Cesarić dokazao da je on čarobnjak stiha, jer je on umjetnošću, on je svojim riječima uspio prenijeti toliko snažan doživljaj. No da se malo vratimo i na književne pojmove, kada pogledamo pjesmu s obzirom na njezinu strukturu, mi tu govorimo o strofama i o stihovima. Dakle, ova pjesma, kao što možete vidjeti, u čitanci na 75. stranici ima 2 strofe, svaka strofa ima 4 stiha. Stih je redak u pjesmi, a strofu od 4 stiha zovemo četverostih ili katren. Stih može biti vezani ili slobodni, znači može imati nekakav ritam, a i ne mora. U ovom slučaju postoji parna rima, dakle rimuje nam se stihovi po 2. Kiše njiše, obasjana grana, skrije čarolije, prvo i drvo. Pjesma je vrlo jednostavna, sažeta, osjećajna, prepuna stilskih izražajnih sredstava i time je dokazao Dobriša Cesarić da je u ovoj pjesmi ostvario sva obilježja lirike književnog roda kojem pripada lirska pejzažna pjesma. I za sam kraj, na 75. stranici pratite, ja vam još jednom čitam pjesmu Dobriše Cesarića Voćka poslije kiše. Dobriša Cesarić, Voćka poslije kiše. Gle malu voćku poslije kiše, puna je kapi pa ih njiše. I blješti suncem obasjana, čudesna raskoš njenih grana. Al nek se sunce malko skrije, nestane sve te čarolije. Ona je opet, kao prvo, obično, malo, jadno drvo. Kada čitamo pjesmu, ili je učimo izražajno govoriti, kazivati, ili je naučimo napamet, ili naizust, kako bi se reklo u hrvatskom jeziku, moramo paziti na vrednote govorenog jezika, a to su intonacija, to je jačina glasa, dakle, hoćemo li glas povisiti, hoćemo li ga sniziti, pazimo na rečenične znakove, pravopisne znakove i moramo nastojati svojim glasom iskazati taj doživljaj koji pjesma pruža. Ovim čarobnim stihovima Dobriše Cesarića završili smo današnju video lekciju virtualno o književnosti. Do sljedećeg književnog susreta, učiteljica vas pozdravlja. Dajte priliku književnoj riječi, pokušajte je razumjeti, jer mislim da pjesnici hrvatski i ostali književnici to zaista zaslužuju. Doviđenja.